kao i svake godine, Vukovarska kolona sjećanja okupila je više desetina tisuća ljudi iz gotovo svih krajeva Hrvatske, Bosne i Hercegovine i dijaspore. Dan sjećanja na žrtvu Vukovara 1991. ove godine se obilježava pod geslom Vukovar moj izbor i u dobru i u zlu, za koje su uzete riječi francuskog dragovoljca i vukovarskog branitelja Žana Mišela Nikolijera, ubijenog na Ovčari. U koloniji je sudjelovao cijeli hrvatski državni vrh, a ove godine pridružio se i bošnjački član predsjedništva Bosne i Hercegovine Denis Bećirović, koji je stigao na poziv hrvatskog predsjednika Zorana Milanovića. Predsjednik hrvatske vlade Andrej Plenković naveo je kako je zadataka svake prošle i buduće hrvatske vlade osigurati značajna ulaganja u ovaj grad. Došli smo odati poštovanje hrvatskim braniteljima, onima koji su najviše dali za hrvatsku slobodu, u grad heroj, u grad svjetionik hrvatske slobode, simbol Domovinskog rata. Nadam se u zajedništvu i sa iznimnom čašću da možemo pozdraviti na ovaj način one koji su najzaslužniji za hrvatsku demokraciju i slobodu evo proteklih više od 30 godina. Vukovar je grad koji je itekako propatio u Domovinskom ratu, koji je mirno reintegriran u naš teritorijalni i ustavno-pravni poredak. Na čelu kolone sjećanja ove godine bili su pripadnici HOS-a, zbog čega je u hrvatskoj javnosti bilo dosta spora proteklih dana, ali i danas je sve prošlo bez ikakvih problema. Predsjednik Hrvatskog sabora Gordan Jandroković izjavio je kako na ovaj dan Hrvatska mora biti jedinstvena. Dakle, moramo biti dostojanstveni, moramo biti promišljeni i govoriti ono što danas treba reći, a to je da je Vukovar simbol hrvatske slobode, simbol hrvatskog stradanja, da je Vukovar bio grad koji je slomio velikosrpsku agresiju i nakon kojega su stvari krenule prema pobjedi u Domovinskom ratu. Trebamo se danas prisjetiti svih žrtava koji su stradali u Domovinskom ratu, trebamo se pokloniti žrtvi grada Vukovara, žrtvi njegovih stanovnika, iskazati poštovanje prema svima koji su poginuli, koji su stradali, koji su nestali i naravno pokloniti se hrabrosti vukovarskih branitelja. Vukovarski gradonačelnik Ivan Penava istaknuo je kako je cijeli mjesec studeni zbog stradanja Vukovara u srcima brojnih Hrvata tužan, ali i da danas svi dolaze u ovaj grad s velikim ponosom na hrabrost hrvatskih branitelja. Zapitao se kako nitko od čelnih ljudi tadašnje JNA nije odgovarao za svoje zločine. Nevjerojatno je da za razoreni Vukovar i 2717 mojih sugrađana da niko od nalogodavaca, od generalštaba JNA nije odgovarao. E onda sve drugo kad čujemo o politikanstvu, sve drugo je zapravo politikanstvo pokraj te činjenice, ali danas ipak smislima na one kojih nema, na oni koji su s nama, koji su davali sebe, dijelove svojih tijela da bi danas mi živjeli u slobodnoj Hrvatskoj, a svima nama na čast i razmišljanje kako je moguće da imamo ovakve scenarije i uvjete o kojima sam evo malo prije govorio. Podsjetimo, napadi na grad Vukovar krenuli su 25. kolovoza 1991. godine. Grad je bio pod opsadom četničkog agresora punih 87 dana, sve dok nije pao 18. studenog. U borbama i svakodnevnim topničkim napadima na grad poginulo je 2717 hrvatskih branitelja i civila, koji su ga herojski branili do posljednjeg dana. Grad je bio u potpunosti devastiran. U srpske koncentracijske logore odvedeno je oko 7000 zarobljenika, a iz grada je prognano oko 22000 Hrvata i ostalih nesrba. Mirnom reintegracijom hrvatskog Podunavlja, Vukovar i druga okupirana mjesta vraćeni su ustavnopravni poredak Hrvatske 15. siječnja 1998. godine.